Pozdrav ljudi, nadam se da ste dobro. Prva je subota u mjesecu, što znači da imamo manifestaciju još jedne podjele u našem društvu. Ova konkretna se održava na Trgu bana Josipa Jelačića, ponavljam, svake prve subote u mjesecu, gdje imate molitelje koje podrugljivo gotovo svi ovi ljevičarski mediji nazivaju klečavcima i s druge strane imate ekipu. Imate najpoznatiju, kako je Ivan Pernar ovdje i napisao, najpoznatiju bubnjarku koju sam i sam vidio masu puta, gotovo biti ne fula taj prosvjed jer zna zašto je tamo. Maskirana je i ja vidim sebe trenutno i ne izgledam nešto previše svježe, subota je ujutro, znao sam i bolje spavat nego što sam spavao sinoć, ali osim maske, što ćemo sa ovim ispijenim očima? Znam da su ispijeni od te želje i borbe za feminizam, za nešto što u biti su muškarci skrojili da žene provode kako bi se uništila obitelj, ukratko rečeno, ali neću se hvatati toliko toga i maknit ću ovo tek da vam ne pokvarim subotu ili vikend cijeli, tek ću se kratko referirati na ovaj prosvjed, u biti nikad do sad nisam, odnosno jesam, ali nekako bi tek dao neki svoj komentar. Ja imam drugačije poglede po pitanju, ako hoćete, odnosa sa Bogom, po pitanju same molitve, ako hoćete tako, i ne mislim da ona nužno mora biti ili treba biti ovako grupna i da ne kažem javna na jednom trgu koji je u biti u centru Zagreba, ali, s druge strane, ako imamo Pride, gdje svi trebamo biti ponosni tih mjeseci, jer u toj njihovoj toleranciji u biti su postali jako netolerantni ukoliko neko ne tolerira sve što oni rade. Jer ako vi to ne tolerirate, onda oni nemaju tolerancije prema vama. Ako sam vas izgubio u ovome što sam rekao, možda sam i sebe izgubio u cijeloj priči, ali nema veze, idemo dalje. Sam koncept ovih prosvjednika što dolaze prosvjedovat gdje se ljudi mole je sulud. A sad ću vam reći zašto. Poruke koje možete vidjeti kod tih prosjednika uz buku koju prave kako bi u biti nekako napakostili molitvi. Poruke su najčešće one duboko feminističke i u vezi pobačaja, gdje je čak jedan transparent pisao kako siguran pobačaj spašava živote. Ja ću tek dodati kako pobačaj definitivno liši života. Makar jedan život je lišen istog sa tim činom, ali to su tek neke od tih u biti plitkih, nimalo dubljih poruka, parola. Jedna je bila i svoga tijela, pardon, svoga tijela gospodarica. Zanimljivo je da ti ljudi svi ispijenih lica i maskirani nisu se pojavljivali kada smo mi htjeli biti gospodari, ali doista naših tijela. I ne dopustiti nešto da uđe u naše tijelo. S druge strane, dakle, nismo se rješavali drugog u biti tijela i drugog života, ako hoćete, u nama. Što jedno žene mogu raditi, ne postoje trudni muškarci, što god vam današnja znanost govorila. Ali tad se oni nisu pojavljivali kao potpora, jer tad smo bili opasnost, iako ako su se oni zaštitili kako su to govorili, pa zašto bi se plašili nekog rizičnog idiota koji se nije odlučio zaštititi? Ti si siguran. Ali, ona najdublja stvar koja je paradoksalna u cijeloj ovoj priči, upravo iz tog aspekta. Ovi ljudi se mole Bogu. Ja ne ulazim i ne mogu znati ono zasigurno, jesu li to prave intencije tih koji su pokrenuli cijelu tu stvar. Ali, činjenica je da se mole Bogu. I sad ako ova druga kontra strana ne vjeruje u Boga, zašto onda vjeruju u rezultat uslišene molitve, ako ti ljudi već zagovaraju sve to mizogono, toksično i što god? Zašto se boje nečega što ne postoji, ako se njih pita? Ti ljudi nisu išli pred sabor ili pred parlament, govorim figurativno, i tražiti neka prava veća represiju kako ovi to prikazuju nad ženama. Ne, oni su se odlučili moliti nečemu u što ovi koji bubnjaju, maskirani, ne vjeruju. Nije li to paradoksalno samo po sebi? Meni makar je, a vi napišite u komentar što vi mislite o ovome, a do sljedeće prve subote u mjesecu, makar po pitanju ove teme, ja vas sve lijepo pozdravljam. Ugodan vam vikend i svakako se nastavljamo čitati i gledati i u budućnosti. Lijep vam pozdrav!